Štovano radno predsjedništvo, cijenjeni uzvanici i ostali prijatelji iz udruge. Nisam imao namjeru se javljati, ali jednostavno nisam mogao izdržati pritisak svih problema koji su ovdje izneseni. Mi smo prošle godine donijeli određene zaključke iz kojih su se iznjedrile određene teme danas. Jako je pohvalno od gospodina Peka što je uokvirio to ovako jednu lijepu publikaciju. Nije to samo dokument kao svjedok nekog vremena, nego i po meni jedna inicijativa, pa bih ja molio da to uđe u zaključke. Neka izvoli Vlada Republike Hrvatske utemeljiti povjerenstvo za provedbu ovih naših ciljeva. Primjerice, to povjerenstvo bi moralo izraditi strategiju, strateški dokument. Ime će se odrediti naknadno, recimo strategija o uspostavi efektivne vlasti u Hrvatskom Podunavlju gdje još nije uspostavljena, naplata ratne štete i tako dalje. Samo jedna rečenica o meni za one koji me ne poznaju, a ima ovdje novih. Dakle, ja sam po struci pravnik, kriminalista, politolog, hrvatski akademik i bio sam do prije godinu dana profesor u Policijskoj akademiji, sada sam u mirovini. To govorim čisto iz razloga što radeći preko 30 godina u sustavu državne uprave, to vam moram reći, to je moje iskustvo, naravno svi od vas koji tu jeste niste dio te cijele priče koliko sam ja dugo bio. Ovo što je ovdje izneseno je u stvari mjerilo rada ili nerada sustava državne uprave u zadnjih 30 godina. Ovo čak nije obično mjerilo. Ovo je optužnica, i to opasna optužnica, zbog čega smo mi sad našli ovdje u ovakvoj situaciji da imamo prazno Podunavlje. Inače živim u Zagrebu, ovdje dolazim jer sam tu rođen pa nešto malo piskaram, ali što god nešto dalje pišem vidim da je tragedija strahovito velika. Mi imamo ljude koji će potrošiti 60-70 milijuna na promidžbu da se uvede tuđa strana valuta sad u ovom vremenu, ali nema para za ove ciljeve ostvariti. Vraćam se na strategiju. Zašto strategija? S obzirom na vrijednosti koje treba ovdje štititi, s obzirom na vremenski rok, koliko to sve skupa traje, to mora biti u nekom strateškom dokumentu. U tom dokumentu moraju se dakle navesti strateški ciljevi, dugoročni, kratkoročni, nositelji i vremenski rokovi, tko će što odraditi. I sa time dakle onda vezati i sustav državne uprave, cjelokupan, jer to je njihova zadaća, pa onda i nas, predstavniki iz ove udruge. Jedna udruga ne može nositi ovako veliki teret i samo se može percipirati u javnosti da su mi kao jedan, da ne kažem, društveni ventil. Kad je neko nezadovoljstvo, nek se ispušu tamo pa idemo mi opet našim daljim tempom kako smo išli do sada. Ne može ići. Ako su ratne štete 120 milijardi kuna ili ne znam koliko, 260 milijardi kuna, ako se to rješava četvrt vijeka, ako imamo preko 11.000 km2 gdje nismo uspostavili efektivnu vlast u Podunavlju, a međunarodnom pravo nam sve skupa daje, onda to uistinu i jeste optužnica, kao što sam rekao, za cjelokupnu neefikasnost državne uprave. Bez obzira ko gdje radio, što radi i tako dalje. Ja sam se bavio 10 godina projektima Europske unije koji se odnose na granicu i koncept uspostave integriranog upravljanja granicom u Republici Hrvatskoj, pa onda i diljem države Europske unije, uključujući čak dole Tursku. Mi smo taj strateški dokument izradili s međunarodnim ekspertima 2005. godine. Onda smo imali, došli do jedina vlast, drugi rušili su koncept, sad se opet obraćamo malo nazad, totalno smo neorganizirana država. Ovo ovdje što je jako dobro rečeno, trebamo se povezati, uvezati, ali poštivajući pravni i regulativni okvir. Treba se znati ko šta radi i kako radi. Sad moram nešto reći o temi, o granicama koju sam ovdje. Apsolutno se slažem sa gospodinom uvodničarom Jurom. Ne da nije, kad je u pitanju moja tema, ne da se nisu makli ni milimetra, nego smo još više potonuli. Na strani 25 imate publikaciju, dakle, što sam ja predložio, što se tiče uspostave efektivne vlasti. Dakle, predložio sam protokol konferenciji da se stvori zakonski okvir za osnivanje agencije za gospodarski ribolov ovdje sa sjedištem u Vukovaru i da se uvede gospodarski ribolov u sve Dunavce koji su povezani sa Dunavom.
A šta smo dobili za uzvrat, to vi ne znate, pa ću vam sad reći. Dobili smo da je Ministarstvo poljoprivrede, pa u buduće i njihovoga ovdje treba pozvati ako se želi odazvati. Dobili smo 2 pravilnika, gospodin iz Ministarstva pravosuđa koji su pravnici znaju što to znači. Temeljem zakona o slatkovodnom ribarstvu iz 2019. godine oni su dobili rok što je fantastično predugačak, 2 godine za izradu podzakonskih provedbenih akata. Inače za te akte po sadržaju i problematici dobili bilo 3 mjeseca. Oni su 2 godine imali. Za prošli zakon je bilo godinu dana. Oni nisu uspjeli u roku 2 godine napraviti podzakonske akte. A onda 6 mjeseci kasnije su donijeli zakonske provedbene akte koji su naravno protivni članku 5 Ustava i svega ostaloga i oni to provedu u djelo. Oni ovo malo ribara što je ostalo na Dunavu, a koji bi nam trebao biti zgodan alat, tjeraju im da plate naknadu za ribolov temeljem podzakonskog akta su to propisali. Pa to je nedopustivo, to je pravna država, to je vladavina prava. Šta radi upravna inspekcija u Ministarstvu pravosuđa? Zašto ne počne ulaziti u ta ministarstva češljati? Dajte im vaše podzakonske akte, predmete koje vi tu držite. Otkad se izgubila ta inspekcija i nije prestala ulaziti u tijela državne uprave, otuda je počela i naša entropija kompletnog sustava. Prema tome, oni ne samo dakle da to nisu uveli i sa takvim pravilnicima koji su po članku 126 Ustava protuustavni, nezakoniti i tako dalje, nego su dodatno uveli zabranu obavljanja još 2 Dunavca. Pod onim kao štite riblji fond. A nema zašto riblji fond ako se ono ne izlovljava do 1/3. Dakle, to je zbog zdravlja ribljeg fonda. Te Dunavce neko sebi ostavio kao privatni ribomat. Ovo što vam govori, to bi trebali čuti ljudi iz USKOK-a. Ko su ti ljudi? Zamjenik predsjednika povjerenstva koji je taj zakon izrađivao gore, bio je u Saboru gore, to je sa sadašnjom aktualnom ministricom, onako fino, lijepo je to obrazlagao, pravio se važan u lijepom plavom odijelu. Sutra ga je osječka policija primala u istražni zatvor. Ali zakon koji je on ostavio je katastrofalan. Dakle, mi moramo inzistirati na uvođenju, dakle, zakonodavnog okvira da se uspostavi gospodarski ribolov kakav je bio i prije ratnih zbivanja, a omjer je bio između, dakle, gospodarskog ribolova i športskih ribiča negdje oko 93% u korist gospodarskog ribolova. Nama gospodarski ribolovi trebaju za uspostavu vlasti efektivne, ali i zbog održavanja korita vodotoka. Oni imaju jednu tehniku i pogodan alat mreže i oni svaku jesen posle prvog mraza izmuljivaju. Tu imate, dakle, što sam ja naveo, tu cijelu priču odmuljivanja. Zbog toga što to nije činjeno. Mi sad imamo negdje oko 3,5 do 4 metra otrovnog mulja u koritama pritoka Dunava i svega ovo ostalog što je, jer to ljudi nisu radili. Taj mulj je zauzeo je, dakle, kubične metre za vodu. Pa onda imate s druge strane, koliko je ekologija jako osjetljiva, imate poplave. Pa se onda moraju raditi zečiji nasipi. Prije rata samo općina Vukovar imala 36 gospodarskih ribara, a uspostavom Hrvatske države to je bilo svedeno na 10. Ovo što se sad u Hrvatskoj govori o tom gospodarskom ribolovu izuzetno je duboko vezano i sa političke ciljeve susjedne države. Naime, u Hrvatskoj se provodi doktrina uništavanja gospodarskog ribolova još po scenariju iz 77. godine. Kad su tamo rekli u Novom Sadu u jednom njihovom dokumentu gospodarskoj osnovi kako nema ribe u Dunavu. Od 77. godine pa i dan danas sa tada jugoslavenske, danas srbijanske strane vojvođanske, po njihovim statističkim, dakle, pokazateljima se izlovljava 900 tona ribe. Gospodarski ribari, ne bići, ribari. A da bi onda ovi naši ovdje, sa ove naše strane, a riječ je o klasičnoj zloupotrebi znanosti, oni su odrezali i ribičima i ribarima oko 101 tone godišnje ribe. Crno tržište ribom funkcionira, radi, sam ribolovni inspektor koji je završio u zatvoru veli da se vrti oko između 13 i 15 milijuna na crnom tržištu ribe i tako dalje. Evo, samo sam htio dati malo informacije da ako bude bio zainteresiran da malo pročita, da pojasni zbog čega je ta nama ribolov duga. Ribiči ne mogu ići tamo do uspostaviti tu našu efektivnu vlast iz razloga što samo se iz gospodarskog ribolova može uspoređivati tržište. Ribiči ne smiju. S druge strane, pa s tim i zaključujem, zapamtite, mi imamo određene državne granice
imamo neodređenu graničnu crtu, a državna granica i granična crta je ekvivalent sa vanjskim rubovima ili ribolovnih područja. Dakle, to čini jedno, poklapa se jedno, drugo, treće. I na tom treba inzistirati. I ja lijepo molim da u zaključak uđe da se napravi adekvatan strateški dokument od strane Vlade Republike Hrvatske, a mi da participiramo na način i u mjeri koliko možemo. Ako to bude bio strateški dokument, onda će država i plaćati i odvjetnike i naš odlazak, dolazak i tako dalje, a ne nas samo ovdje iscrpljivati na ovaj način.